U subotu će biti upriličena prezentacija rada dramskog studija Teatra Naranča. Prezentacija počinje u 10 sati u Pulskom dječjem kreativnom centru pod nazivom Maštoplov i pustolovina u svijetu priča, a cilj je upoznati građanstvo i roditelje s ovogodišnjim radom novog glumačkog naraštaja. Imamo dvije grupe, jednu mlađu skupinu i nešto stariju. Oni će ove subote prezentirati što su radili cijelu godinu. To će biti u obliku jedne predstave koju su i oni evo sami radili. Mladi dramci svoja će novostečena znanja i talente prikazati u predstavi Pustolovina u svijetu priča. Radi se o djeci koja se inače druže, isto su tu i sestre. Običan odlazak u park koji završava neobično, tako što pronalaze čarobnu knjigu pa odlaze u svijet priča gdje se susreću sa raznim likovima i dožive evo jednu pustolovinu kada se vrate natrag u park. Tijekom godine polaznici dramskog studija Teatra Naranča rade na glasu, pokretu, vježbama zagrijavanja i drugim osnovnim glumačkim tehnikama. Svaki termin bavimo se tidicama sa raznim temama i nekako uvijek slijedimo i njihov neki interes najviše koji je evo povezan sa u glumačkom smislu. Nakon završne prezentacije slijedi ljetna pauza, a novi upisi u dramski studio Teatra Naranča mogući su od rujna.